Dobar dan svima. Organizirali smo presicu kako bismo reagirali na mjere koje je jučer predstavila vlada, a isto tako i neke druge aktualnosti koje bi vlada htjela staviti pod tepih. Ja bih volio se osvrnuti i na ono što predsjednik vlade definira neprimjereni, što pokazuje da nije on osobno očito potpuno u realitetu. Dakle, vlada jučer donijela mjere vrijedne 500 milijuna eura. I ovo je kao peti paket. I netko će postaviti pitanje jesu li dobre mjere. Ja ću postaviti kontra pitanje, je li kap kiše koja padne u usta žednome u pustinji dobra stvar? A neka netko kaže da nije. A je li ga napojila? Ili kako predsjednik vlade kaže, je li vas učinila stabilnima, sigurnima? Je li 50 eura koje će dobiti jednokratnu kap kiše neka obitelj za jedno dijete, dovoljna kada znate da su troškovi do sada zbog inflacije rasli preko 450 eura mjesečno? Oni će dobiti 50 eura jednokratno. To su odnosi. I to je na lijepi način rečeno. A kada bi bio zločest, onda bi isto tako mogao reći, znate, vlada je podijelila kroz ove pakete pomoći milijardu eura, CCA zaradila zadnje dvije godine 2 milijarde eura upravo preko inflacije leđa tih građana, znači pola je dala građanima, pola očito spremila za svoju stranku. Milijardu građanima, milijardu stranci. Zašto milijardu stranci? Pa zato što se konstantno događaju afere iz kojih mi vidimo da isključivo ljudi koji imaju člansku iskaznicu HDZ-a imaju to pravo krasti državu. I to je tragično. Samo oni. Nitko nema pravo krasti državu. I to je ono što se pokušava staviti pod tepih. Ne razumijem zašto predsjednik vlade nije u realitetu. Možda zato što odavno nije otišao osobno u trgovinu. Pa evo, neka se osobno prošeće do trgovine. Možda ga je strah da će ga ljudi napadati. Ja ne vjerujem da će ga napadati. Ali da bi mu mogli dati par korisnih savjeta koji mu očito ovi oko njega plaćeni savjetnici ne znaju dati, ja vjerujem da hoće i da će mu realne savjete. 50 eura za dijete jednokratno je smiješno. Ograničavanje proizvoda od njih 30 i to u konačnici da vi možete uštediti 12,5 eura. Ako vam su vam troškovi rasli 450 eura kroz dvije godine, ljudi, je smiješno. Toliko o mjerama koje je donijela vlada. Može li se? Može se. Može se, imate 2 milijarde eura više. Može li se omogućiti univerzalni, fiksni dječji doplatak? Da svako dijete vrijedi isto, pa da za prvo dijete, za jedno dijete dobijete 100 eura, za drugo 200 eura i tako povećavate. Pa da ljudi stvarno se mogu nositi sa ovom krizom? Može. Imate li dovoljno novaca da barem najniže mirovine indeksirate po stopi inflacije? Možete. Imate li prostora da smanjite porez na dohodak? Pa da poduzetnici mogu svojim zaposlenicima dati veću plaću? Da. To su mjere. A nije jednokratna kap kiše.